Susret mladih šibenske biskupije održan je u subotu 11. studenog u prostorijama Katoličke osnovne škole u Šibeniku. Tema susreta bila je crkva u očima mladog katolika. Susret je započeo misnim slavljem u kapeli Katoličkog školskog centra koje je predvodio generalni vikar šibenske biskupije monsignor Marinko Mlakić. Biskupije ozbiljno shvaćaju kršćanstvo i vjeru, kazao je povjerenik za pastoral mladih šibenske biskupije don Gabriel Jagarinec. Stoga i ne čudi tema susreta crkva u očima mladog katolika. Evo, mi smo na početku nove pastoralne godine i upravo biskupijski susret mladih želi kupiti mlade naše biskupije nam šibenske. Inače, animatori su predložili, dakle, koji su organizacija ovoga susreta, da tema bude crkva u očima mladog katolika, da evo promišljamo o toj temi, jer često puta osobito mladi imaju krivu sliku o Bogu, krivu sliku o crkvi i na temelju tih krivih slika znaju donositi krive i pogrešne zaključke. I zato želimo vidjeti što to zapravo crkva jest i kako se mlada osoba može pronaći svoje mjesto u crkvi. A crkva ima jedno veliko bogatstvo koje može mladima ponuditi. Upravo tako, jedno veliko bogatstvo, jedno veliko blago se i otkriva i skriva u crkvi. Samo evo svaka mlada osoba evo pozvana to upoznat radost života, radost vjere i bogatstvo i radost koja crkva itekako nudi svakome. Koliko će biti mladih na ovom susretu, zna li se i odakle dolazi? Pa evo, prema prijavama očekujemo negdje do 200 mladih. Dakle, to su mladi naše nam biskupije šibenske. Dakle, zastupljeni su manje više sve župe naše nam biskupije šibenske. Oni se na ovim susretima povježu i stvori se jedno biskupijsko zajedništvo. Pa upravo tako, da budući da su iz raznih krajeva, dakle, od juga, od naše Zagore, od sjevernog dijela biskupije, i upravo se na tim susretima oni povezuju i onda se evo raduju kad će opet biti neki susret kada bi se ponovo mogli vidjeti. Evo, vidim da su i animatori uključeni u ovaj susret. U Šibenskoj biskupiji započela je ove godine formacija animatora. Tako je, da prvi susret imat ćemo evo u 12. mjesecu. Ove godine započinjemo sa novom formacijom. Animatori su jedno blago, jedno bogatstvo koje biskupija ima, jer u svim tim događajima oni aktivno sudjeluju, oni to pripremaju, organiziraju i doista su veliko bogatstvo i na župama i biskupiji. I evo preporučam, dakle, da svaka župa doista evo ima te marljive vrijedne animatore koje će puno pomoći u pastoralu i svoje župe, a također i biskupije nam šibenske. Susret mladih šibenske biskupije okuplja mlade aktivne u župnim zajednicama biskupije, a u potpunosti su ga osmislili animatori. Započet ćemo sa Svetom Mison uskoro. Animatori će animirati, znači ministriranje i čitanje. Poslije toga ćemo ući malo na zakusku, nakon toga imamo uvodno predavanje, ne kratko, ništa predugo, zatim podjela u grupe, rad po grupama, debata i nakon toga će biti skeč koji smo mi animatori osmislili i iza toga bude ples i onda se pozdravljamo i idemo kući. Ima li danas crkva što ponuditi mladom čovjeku? Pa naravno da ima, mislim da većina nije svjesna što zapravo sve crkva nudi. Tako smo, prikazat ćemo im par manifestacija koje mi organiziramo, kao što je škola animatora, ljetni kamp za mlade, također ćemo uvesti ponovno klanjanje u katedrali i ima još pregršt novih susreta i događaja. Evo, ove godine započela je formacija animatora, još jedan turnus ovdje u Šibenskoj biskupiji. Možete li kazati nešto više o animatorima? Tko su animatori, što oni rade i koliko su oni danas potrebni u crkvi? Pa animatori, to je znači skupina mladih ljudi. Mi smo znači kršćanski animatori, u središtu nam je Isus Krist i viđen njegov život. Mi zapravo znači želimo izvući ono najbolje iz svih mladih, u svakome vidimo nešto dobro i želimo se potruditi da to njihovo dobro izvučemo. To se radimo kroz razne radionice, igre, plesove i očekujemo sad na školi animatora velik broj mladi, tako da se nadamo da će doći do poboljšanja u župama općenito i na razini biskupije. Mladi ljudi će znači pomagati više svojim svećenicima i da se mladi malo više uključe u aktivnosti crkve. Na temu susreta govorio je župnik župe Svetog Petra Vidici, fra Ivan Penava. U prigodnom izlaganju posvjedočio je kako je u vrijeme mladenaštva doživljavao crkvu. Pa tema susreta je crkva u očima mladih. Pozvan sam evo kao župnik ovdje u Šibeniku da kažem nekoliko riječi. Prvo iz svoga iskustva, kako sam ja doživio crkvu, kad sam ja bio mlad i danas, kako oduševiti zapravo mlade sa crkvom i kako u njihovim očima prikazati crkvu što boljom, zanimljivijom i ljepšom. Ima li danas crkva što ponuditi mladima?
Pa mladi su crkva. Moj zaključak predavanja, evo unaprijed, je to da crkva će biti nekakav i vi želite. Ako vi budete veseli i radosni, bit će crkva vesela i radosna. Ako vi budete pobožni i molili krunice, bili na misi, crkva će biti takva. Ako vi budete puni karitasa, ideja da pomoći drugima, takva će biti crkva. Crkva je onaka kakvi budete htjeli. Evo, htio bi mladima dati u ruke osjećaj da oni stvaraju crkvu. I crkva ima šta dati mladima, to je sloboda. Sloboda, kreativnost, da oni stvaraju zajedno s nama svećenicima naš put prema Kristu. Crkva su mladi i važno je da mladi grade crkvu, da je čine životnom i uvijek mladom.